Laudato, internetska televizija. Izravno iz Vatikana. Papa s nama. Dragi gledatelji internetske televizije Laudato, srdačno vas pozdravljam. Uključujemo se izravno na trg Svetoga Petra u Vatikan, gdje Papa predsjeda euharistijskim slavljem na Cvjetnicu. Završila je pričest i za nekoliko trenutaka Papa će u sklopu ovoga euharistijskog slavlja i uputiti svoje riječi prije molitve Anđeo Gospodnji, poticajne riječi za sve nas. Na kraju ovoga slavlja poseban pozdrav upućujem izaslanicima, njih 250, biskupa, svećenika, redovnika, laika, koji su sudjelovali na susretu Svjetskog dana mladih, koji je organiziralo Papinsko vijeće za laike. Tako započinje put priprave sljedećeg svjetskog okupljanja, koji će se odvijati u srpnju 2016. godine u Krakovu, pod geslom Blaženi milosrdni jer će postići milosrđe. Za nekoliko trenutaka mladi iz Brazila predat će mladim Poljacima križ Svjetskog dana mladih. Povjeravanje križa mladima prvi puta je ostvario prije 30 godina blaženi Ivan Pavao II. On je tada zamolio mlade da nose križ po cijelom svijetu kao znak ljubavi Kristove za čovječanstvo. Idućeg 27. travnja imat ćemo svi radost slaviti kanonizaciju toga pape zajedno s Ivanom 23. Ivan Pavao II. Koji je začetnik, jedan veliki pljesak za Ivana Pavla II. Ivan Pavao II. Koji je začetnik Svjetskog dana mladih, postaće veliki zaštitnik u zajedništvu sa svetima, nastavit će biti za mlade cijeloga svijeta otac i prijatelj. Molimo Gospodina da križ zajedno s ikonom Marije, Salus Populi Romani, zdravlje rimskih naroda, bude znak nade za sve, objavljujući svijetu nepobjedivu Kristovu ljubav. Sada će mladi iz Brazila predati mladima iz Poljske ovaj križ koji, evo, 30 već godina putuje po cijelome svijetu. Kao znak nepobjedive Kristove ljubavi za čovječanstvo. Uz mlade su također i nadbiskup Krakova Stanislav Điviš i kardinal Rio de Janeiro Tempesta,
koji su uz svoje mlade, dok jedni drugima predaju križ. Poljaci su sada preuzeli, mladi iz Poljske su sada preuzeli križ i nosit će ga u Poljsku. Saluto tutti i romani e i pellegrini. Pozdravljam sve Rimljane i hodočasnike. Posebno pozdravljam izaslanstva Rio de Janeira i Krakova. Koji su predvođeni svojim nadbiskupima, kardinalima Orano Jean Tempesta i Stanislava Điviša. U ovom ozračju radošću najavljujem da ako Bogu bude po volji, idućeg 15. kolovoza da će on u Republici Koreji susrešću mlade Azije na njihovom velikom kontinentalnom susretu. A sada se obraćamo Djevici Mariji da nam ona pomogne uvijek slijediti Isusa s vjerom i ljubavlju. Anđeo Gospodnji navijestio Mariji i ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala i prebivala među nama. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se, milost svoju molimo te, Gospodine, ulij u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju spoznali utjelovljenje Krista Sina Tvoga, po muci njegovoj križu, k slavi uskrsnuća privedeni budemo, po istom Kristu Gospodinu našemu. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada, i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen.
Pokoj vječni daruj im, Gospodine, i svjetlost vječna svjetla njima, počivali u miru. Amen. Domino Hoviscum. Gospodin s vama. Sin nomen Domini benedictum. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno od sada i do vijeka. Aiutorium nostrum Pomoć je in nomine naša u imenu Gospodina, koji je stvorio nebo i zemlju. benedicat vos Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Dragi gledatelji, idite u miru. Bogu hvala. Đakon je otpjevao ovaj završni pozdrav i vas sve srdačno pozdravljamo iz studija Laudato internetske televizije. Želimo vam ugodnu nedjelju, cvjetnicu, dan ulaska Kristova u Jeruzalem. On je znao ono što ga čeka, da ide na križ, da će biti mučen, da će umrijeti, ali s vjerom da će uskrsnuti, da ga Otac njegov neće ostaviti u grob. I mi uđimo u ovaj veliki tjedan koji je pred nama s tom vjerom, da kroz muku, smrt dođemo do uskrsnuća i mi, da je Krist uistinu uskrsnuo za nas. Želim vam ugodan dan, ugodnu nedjelju za sve. Izravno iz Vatikana. Papa s nama. Laudato internetska televizija.